U Krapini je održana dodjela godišnjeg županijskog priznanja preventivni program aktivnost godine za 2019. godinu. Priznanje su dodijeljena u tri kategorije: djeca predškolske dobi, djeca osnovnoškolske dobi te djeca i mladi srednjoškolske dobi. U Krapini su dodijeljena godišnja županijska priznanja preventivni program aktivnost godine za 2019. godinu, a zamjenica župana Jasna Petek istaknula je da dodjela priznanja za cilj ima osiguranje vidljivosti što se i kako radi. Pa, u Krapinsko-zagorskoj županiji, prvenstveno zahvaljujući radu u našim dječjim vrtićima, osnovnim i srednjim školama, provode se odlični preventivni projekti, preventivne aktivnosti tijekom cijele godine. I jednostavno smo na županijskoj razini, naime naše županijsko povjerenstvo za suzbijanje zlouporabe opojnih droga, je odlučilo da se ti preventivni programi i aktivnosti široj javnosti pokažu. S jedne strane da se vidi što se i kako radi u školama i vrtićima, a s druge strane da se potaknu i ostali da se priključe ovoj vojsci stvarno kvalitetnih ljudi, entuzijastičnih ljudi koji rade tako lijepe i dobre programe. Programi i aktivnosti odnose se na različite aspekte razvoja i zaštite pojedinca. Koji kreću od onih zdravih stilova, promoviranja zdravih stilova života, zdrave prehrane, tijelo vježbe, antistresnih aktivnosti, pa preko ekoloških tema, održivog razvoja, pa do emocionalne pismenosti, toleriranja različitosti, tolerancije, poticanja suživota kvalitetnog u društvu. Neki od nagrađenih podijelili su s nama opis svojih aktivnosti i programa. Radili smo i čišćenje i šivanje i radili smo šufnu, da smo morali sami pripremati. Puno učenika zapravo kod kuće nema navike raditi, pa je nekima možda bilo teže, a nekima lakše, ali da. Zapravo nismo ko razred imali neku međusobnu komunikaciju, zapravo smo bili podijeljeni kako se ko s kim družil, a tu smo na neki način nismo bili prisiljeni, ali ono kad smo pričali o nečemu, pričali smo svi zajedno o nekom problemu ili kako riješiti neku situaciju, pa smo tako učili zapravo više jedni od drugima. Pa evo, naziv projekta je Hrabri čuvari na djelu. Inače, sve je započelo kada smo kao škola 2018. godine izabrani preko udruge Hrabri telefon za njihov projekt Hrabri čuvari. Međutim, mi nismo stali na tome, odlučili smo preventivno djelovati i nastaviti, proširili to u jedan školski projekt. Sama ideja njihovog projekta je bilo da učenici izabrani prođu edukaciju o nasilju na internetu, općenito znači sigurnosti na internetu i toj tematici, i zatim su izabrani kao hrabri čuvari i djeluju po tom pitanju. Međutim, mi smo odlučili preventivno djelovati. Dodjelu priznanja putem Zoom platforme pratili su i ostali prijavitelji odgojno-obrazovne ustanove s područja Krapinsko-zagorske županije, a dodjela idućih priznanja održat će se tek početkom iduće godine kako bi se svim prijaviteljima dalo dovoljno vremena da u potpunosti razrade svoje aktivnosti koje su usporene zbog epidemioloških mjera.